datira datum njegovog rođenja. Vjerojatno ni majka nije bila Hrvatica, ali taj podatak, nažalost. U čuvenju je Eskimo. Šta kažete? U čuvenju je Eskimo. Da, kao likovni medij, isključivo kao umjetnički medij, koristen jezik puno likovni potencijal umjetnosti. Serije Apostola su bile vrlo popularne u 16. 15. i 16. stoljeću, pogotovo na sjeveru. Zvonici, evo još imamo 4 minute, čak i nešto manje, prije početka našeg izravnog prijenosa ove tradicionalne manifestacije, 58. Vinkovačkih jeseni, svečanosti i utvorenja. Ima iskra.